Poštovani gledatelji Dubrovnik TV Neta, dobrodošli u još jedan izborni studio. S nama je danas gospođa Marija Vučković, donedavna dožupanica Dubrovačko-neretvanska. Na proteklim izborima bila je izabrana za pomoćnicu ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Diplomirana je ekonomistica i zapravo pomalo atipična političarka. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala lijepa, dobar dan vama i svim gledateljima Dubrovnik TV Neta. Gospođa Marija, evo ja sam već u uvodu spomenula, vi ste malo atipična političarka, sada ste po drugi put zapravo na listi HDZ-a za našu 10. izbornu jedinicu, na proteklim izborima bili ste na 14., sada ste na 9. mjestu, pa bih odmah malo na početku zapravo pitala, vi ste i odrastali i odgojeni u jednoj obitelji, pokojnje gospara Luka Šiljege, to je možda manje poznato dubrovačkoj javnosti, on je bio zapravo prvi dubrovačko-neretvanski dožupan. Koliko je to utjecalo na vaš politički angažman? Pa mislim da je angažman moga oca utjecao najviše vjerojatno na, i ono što sam naučila od njega, najviše utjecao na moj svjetonazor, manje je možda ipak na moj politički angažman. Ja sam prije aktivnog bavljenja ovim poslom ipak imala već 10-11 godina radnog staža. Ali svakako utjecao na moj svjetonazor, na volju da ga iskazujem, na spremnost na dijalog. U našoj kući su se uvijek okupljali ljudi koji su poticali i pluralizam i razmišljanja, ideja. Tata je objavljivao članke, sudjelovao u stvaranju lokalnih medija, bio 71. godine predsjednik lokalnog obranka Matice Hrvatske, mislim to je bilo prije što sam se ja rodila, no nije bio čovjek koji je mene opterećivao tim svojim angažmanom ili svojom prošlošću, nastojao me poticati da učim, da čitam i da radim sve ono što je dobro za razvoj čovjeka. Recite mi, to je onda bio logičan nekako izbor vaš za HDZ? Da. Program HDZ-a je onaj program koji ja podržavam. Ono što je možda bilo u ovih 10-20 godina, kako ljudi često spominju, što je ljude znalo udaljavati ili od Hrvatske demokratske zajednice, nije činjenica da ljudi možda ne podržavaju program. Ja još uvijek mislim da velik dio hrvatskog naroda podržava i nalazi sebe u tom programu, nego upravo suprotno da su možda o njemu govorili oni ljudi koji ga životom i djelima nisu provodili. Dobro, idemo sada na ovih 6 mjeseci koliko ste zapravo proveli u ministarstvu. Kroz medije često ističete koliki su se i kakvi pozitivni pomaci postigli u ugovaranju fondova za područje cijele Hrvatske, pa ću vas onda moliti posebno sa naglaskom na jug Hrvatske. Vrlo sam zadovoljna što mogu reći da u stvari Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije koje vodi ministar Tolušić posljednjih 7 ili malo nešto više mjeseci, ja sam nešto više od 6 mjeseci, ali on je došao prije i prije je izabran i potvrđen za ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije. To ministarstvo je napravilo vidljive pomake koje ne osporavaju ni naši politički rivali. Mi smo uspjeli ubrzati procedure, ubrzati proces ugovaranja, objavili smo niz natječaja, rezultati su vidljivi nakon 8 mjeseci, ove godine je povučeno oko 5 milijardi hrvatskih kuna iz fondova za 8 mjeseci, prošle godine za 12 mjeseci ukupno 5. Prvi put smo u vidljivom plusu, odnosno ono što Hrvatska daje u proračunu Europske unije, 3 milijarde kuna smo u plusu nakon 8 mjeseci, mislim da je to dobar rezultat. Rezultati se vide i što se tiče natječaja ugovaranja fondova namijenjenih poduzetnicima, a poduzetništvo i zapošljavanje je sada prva zadaća svake hrvatske vlade. Prošle godine, primjerice, takvih je ugovora bilo u vrijednosti 90 milijuna kuna, ove godine je već nakon 8 mjeseci u vrijednosti od 200 milijuna kuna. Statistika naravno ne govori sve, ali nju se ne može preskočiti, od nje se treba početi. Olakšali smo isto tako uvjete javnih nabava, potrebna sredstva osiguranja za one poduzetnike koji se javljaju na natječaje za fondove Europske unije.
otvorili smo prve dodatne financijske instrumente, jer nije sve ni u bespovratnim potporama, nešto je u subvencioniranim kreditima, inovativnim financijskim instrumentima koji mnogim poduzetnicima trebaju. Kako smo radili na učinkovitijem korištenju Europskog fonda, tako smo radili i na boljoj regionalnoj politici. Jer svi se problemi ne mogu riješiti fondovima. Siromaštvo, nijedna država nije riješila samo fondovima. Gospodarski rast i napredak, to je puno šira priča. Mi smo ovih 6 mjeseci izradili strategiju regionalnog razvoja Hrvatske, koja je kasnila prilično do 2 godine. Ona je za razdoblje do 2020. godine. Upravo je u elektronskom savjetovanju. U utorak smo imali javnu raspravu o strategiji. Obavili smo niz konzultacija na svim razinama, horizontalno i vertikalno, i to je još jedan od razloga zašto ovo ministarstvo ima dobre rezultate nakon 6 mjeseci. Koordinira se i sa jedinicama lokalne i područne samouprave, tehničke pomoći se spuštaju na regionalne koordinate, ne zadržavaju se samo u centraliziranoj državi, a obavljaju se redovite koordinacije i sa svim tijelima koji sudjeluju u sustavu upravljanja provođenja europskih strukturnih investicijskih instrumenata, znači s drugim ministarstvima, javnih poduzećima i tijelima. Bez koordinacije nema rezultata. Mi pripremamo već i reviziju našeg operativnog programa koji je najveći. Hrvatskoj je dostupno 10,6 milijardi eura u ovom programskom razdoblju. Od toga je najveći operativni program konkurentnost i kohezije, koji upravlja Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, vrijedan 6,88 milijardi eura. Program naravno ima svojih puno pozitivnih strana, a ima i onoga što mi mislimo da treba ispraviti. Prilično je sektorski napravljen, dakle ne uočava na dovoljan način razlike između pojedinih hrvatskih krajeva, područja. Nije na isti način, ne može se na isti način poticati Vukovar i Pelješac i Zagreb. I to ono što ćemo pokušati ispraviti. A koliko vam je, prosite, posao do županice pomogao i iskustvo u poslu kojega ste obnašali i kojega još uvijek obnašate? Pomogao mi je značajno. U svom političkom angažmanu nikad se nisam puno udaljila od svoje osnovne struke. Ovo je bila lijepa prilika za to povezati, a na bolji način upoznati potrebe ljudi, probleme ljudi i razvojne prioritete krajeva Dubrovačko-neretvanske županije, kako doline Neretve, tako i Dubrovnika, njegove okolice i naših otoka, uključujući Pelješac. Kako smanjiti te razlike o kojima ste govorili, i gospodarske i socijalne, u cijeloj Hrvatskoj? I naime, razlike su ogromne. To je prvorazredni politički i društveni problem. Nije on samo u Hrvatskoj. Strašno puno novca se ulaže u kohezijsku politiku Europske unije, 32% proračuna, a ipak razlike se ne smanjuju u mjeri u kojoj je to bilo predviđeno i u drugim europskim zemljama. To je usko povezano i sa demografskom sušom, s iseljavanjem, sa napuštanjem ruralnih, otočnih, svih područja s razvojnim specifičnostima, demografija, poljoprivreda, razvoj nerazvijenih. Bez toga nema ni sveukupnog gospodarskog napretka Hrvatske, osiguranje stope rasta BDP-a, zaposlenost kojima težimo i koje obećamo. Zato se mi u ovom programu stvarno ozbiljnije se bavimo s tim temama. Poljoprivreda i demografija, to ste između ostalog povezali. Hrvatska je najveći uvoznik hrane. Kako to promijeniti? To nije moja tema usko. Evo, površno o njoj znam nešto, kao i možda i o nekim drugim sektorima, ali ono što znam je da ćemo zakon poljoprivredi mijenjati, da će se podjela poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu države prilagoditi, da će se kriteriji prilagoditi osnovnom cilju da u što većoj mjeri tu zemlju dobijaju mladi, da dobivaju mali poljoprivrednici, naravno da nama trebaju i veliki. Ali bez malih nećemo spriječiti, nećemo zaustaviti, nećemo usporiti iseljavanje sa ruralnih područja, s pograničnih područja, a upravo su ta područja, po mome, vezana i za demografsku obnovu, i za razvoj poljoprivrede, i za smanjivanje uvoza hrane. Bez poticanja takvih, taj se trend ne može okrenuti. Hrana se u svim zemljama proizvodi u najvećoj mjeri u takvim područjima u kojima mi
rapidno gubimo stanovništvo. Tako je. Imamo, neko je lijepo rekao, prije je bio odljev radne snage, sad je odljev mozgova. To je zapravo veliki problem za Hrvatsku i može se pokazati kao teška posljedica. To nije samo pitanje kako su neki to predstavljali svjetonazora, to je prvoklasno gospodarsko pitanje koje je vezano s obrazovnim sustavom, gospodarskim i mirovinskim sustavom. Projekti u dolini Neretve. Evo, u Neretvi se posljednje godine provodilo nekoliko vidljivih projekata financiranih iz programa prekogranične suradnje. Dubrovačko-neretvanska županija je bila aktivna u privlačenju sredstava iz europskih fondova, u nekim i tim projektima imala sam sreće i prilike sudjelovati, pogotovo u ovim koji se odnose na područje doline Neretve, ali nije bilo isključivo vezano za ta područja. Treba ovdje naglasiti da Dubrovačko-neretvanska županija kao jedna od pet najrazvijenijih u predpristupnom razdoblju nije mogla koristiti najizdašnija sredstva iz predpristupnih fondova. To je možda najviše utjecalo na dolinu Neretve koja ima slabije ekonomske, sve ekonomske pokazatelje slabije od ostalih dijelova županije. Međutim, iskustvo prekogranične suradnje, nekoliko lijepih projekata koji se odnose na obnovu i valorizaciju prirodne i kulturne baštine, poticaje za poduzetništvo, zatim još neki projekti koji su imali korist u obrazovnom sustavu ili u poticanju ranjivih skupina, nam vrijedi sada kada su nam na raspolaganju puno značajnija sredstva za cijelu Dubrovačko-neretvansku županiju. Ono što mislim da će se uskoro moći financirati, to su neki pripremljeni projekti poznanih iz Dubrovačko-neretvanske županije, dio mreže poduzetničkih inkubatora u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, poduzetnički inkubator koji je potpuno pripremljen projekt ispitanje i interes poduzetnika. Sva je tehnička dokumentacija i suglasnosti su ishođene i mi ćemo uskoro, to se iz našeg programa će se takvi projekti financirati, uskoro se objavljuje baš javni poziv za razvoj poduzetničkog okruženja, među kojima su i inkubatori, tehnološki parkovi i slično. Zatim jedan vrlo vrijedan projekt, izgradnja centra kompetencije za agrume u dolini Neretve. Inače bi centri kompetencije trebali ujedinjavati na najbolji mogući način javni, privatni, znanstveni sektor. To je baš priča za dolinu Neretve jer vi tamo imate proizvodnju jednog poljoprivrednog proizvoda koji je najveći u stvari izvozni poljoprivredni proizvod u Hrvatskoj, a koji ima značajne probleme u plasmanu i promociji. Što vam je bilo lakše raditi ili u kojemu ste poslu mogli biti više u svojoj struci? Na sadašnjem poslu ili kao dožupanice? Na to je pitanje teško odgovoriti jednoznačno. Mislim da sam sad kao pomoćnica ministra Tolušića koja vodi upravu za regionalni razvoj u okviru koji se trenutno izrađuje i strategija regionalnog razvoja i obalja valorizacija indeksa razvijenosti što ima veze i sa makroekonomijom i sa statistikom i sa mnogo čim drugim. Obavlja se mapiranje siromaštva, izrađuju se posebni indeksi za nerazvijene, za potpomognute, za područja s razvojnim specifičnostima. Radi europska teritorijalna suradnje, mislim da mogu na još dublji način razvijati svoju osnovnu struku i vrlo sam zahvalna na tome i sretnosti. No isto tako mislim da to ni približno ne bismo mogli ovako brzo raditi, brzo shvaćati i brzo uočavati, da nismo došli većina nas sada iz jedinica lokalne i područne samouprave i da nismo u ovih 7-8 godina naučili dosta o problemima i prioritetima koja naša područja imaju, isto tako i da nismo motivirani razvojem svojih rodnih krajeva. U tome nema ništa loše, to nas ne sprječava da obavljamo pravilno i nepristrano svoj posao. S druge strane, tu sam u ministarstvu imam vrlo vrijedne, dobre zaposlenike i mislim da je velika prednost ministra Tolšića što je mnoge ljude oslobodio, kako bih rekla, pomogao im je da se ispunjavaju sad u ministarstvu na najbolji način, da rade na jedan drugčiji način nego na onoj koji su bili naučili do sada. Mislite da ih politika ne guši? Ne guši politika i to izjavljaju zaposlenici ministarstva potpuno neovisno o svom svjetonazorom, političkim stavovima i preferencijama.
Moram iskazat kao žena ženi zapravo divljenje da ste uspjeli toliko stvari i profesionalno napraviti. Evo, rekli ste mi da ste jutros postali i sudski vještak, dakle nađete vremena i za učenje i za društveni rad koji je dio politike, ali ujedno ste i majka troje djece. Kako vi to sve uskladite? Pa prvo, zahvaljujući svoje obitelji koja ima razumijevanja za takve moje sklonosti, zahvaljujući svoje obitelji, a zahvaljujući brojnim prijateljima, ne može čovjek ništa sam. Zahvaljujući suradnicima koji pomažu, prepoznaju, nekad rade i ono što biste vi trebali napraviti, ali nemate vremena. To čovjek ne može sam i ja sa svima koji mi na tome pomažu zahvalna. A zahvalna sam, to ću reći posve iskreno i dragom Bogu, zato što mi uvijek pruži priliku raditi ono što volim. Ja iskreno uživam u svakom svom poslu koji se ono bavim. Puno vam hvala na razgovor. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili u još jednom izbornom studiju Dubrovnik TV Neta. Naša gošća danas bila je gospođa Marija Vučković, HDZ-ovka na listi za 10. izbornu jedinicu na rednom mjestu 9. Hvala i doviđenje.